Na sobotu rano i pred poladnjom budze premenljivo pohmarene za zmožljivim slabim dižđom na Zahodze i Siveru u Vojvodini. U popoladnjovi hodzino budze slunečni periodi u Banatu i na Zahodze Vojvodini. Minimalni ranši temperaturi budu od 6 pod 9, a maksimalni dnjovo od 21 po 23 stupnji. Na njedelju budze žimlje i na sobotu s prehodnim pohmarenjem i dižđom s času na čas. Vitor v rano budze slabi, a po poladnju umereni siverozahodni. Maksimalni dnjovo temperaturi budu od 17 po 20 stupnje. Na ponzelog, u i stredu, bude švižejše od proseku za drugu polovku maja, a hvilja bude nestabilna s ozmenjovanjem slunka i hmaroh s možljivim zjavenjom kratkotirvacoho dižđu lokalnih zaporoh.